To je govor koji je meni neprihvatljiv. Smatram da ne bi trebao biti dio govora u javnom prostoru. To je govor koji čitamo ispod komentara, tekstova na portalima i na društvenim mrežama. I mislim da nije niti ispravno, niti primjereno, niti pristojno govoriti o nečijem zdravstvenom stanju, pritom se rugajući, kako sam predsjednik Republike kaže, to je civilizacijski doseg, da se nikad ne na takav način, rugajući način osvrćemo nečije zdravlje, na fizički izgled, na nečiju pripadnost nekoj naciji, vjeri. To je pitanje dobrog odgoja, dobrog ponašanja, u meni to potpuno neprihvatljivo. Smatram da tako što treba prestati. Već ranije sam pozvao na to, izbjegavam tu vrstu govora, mislim da su moji kolege jučer vrlo jasno govorili oko toga da u HDZ-u jesmo za argumentiranu raspravu o svim temama, pa tako i o pitanju proslave Oluje. Naše mišljenje da to mora ostati u Kninu, predsjednik je iznio drugo mišljenje, drugo razmišljenje, ali ako se ne slažemo u tome, nije potrebno i potpuno je pogrešno vrijeđati onoga koji ima drugačije mišljenje nego što imaš ti. Dakle, zalažem se za argumentiranu raspravu, ona treba biti oštra, može biti oštra, ali mislim da bi trebali podvući crtu i prestati miješati argumentiranu raspravu i vrijeđanje koje kontinuirano se pojavljuje u tom javnom prostoru. To šteti i kvaliteti javne rasprave, to nije korisno za naše građane, to nikome ne koristi i pokušavat ću što je više moguće raspravljati o temama koje su bitne, politički bitne i koje su bitne za život naših ljudi.